Lijep pozdrav. 32 osobe zaražene koronavirusom preminule su u jednom danu. Najviše od početka epidemije u Hrvatskoj. Povećava se i broj hospitaliziranih, ali i onih kojima je potreban respirator. KB Dubrava, u kojemu je tijekom vikenda nakratko nestalo struje, postaje COVID bolnica. Što se ondje zapravo događa? Može li pružiti kvalitetnu zdravstvenu zaštitu? Uvode se i brzi testovi na koronavirus. Koje su prednosti, a koji nedostaci? Može li itko sa sigurnošću reći kada će većem broju građana biti dostupno uistinu učinkovito i sigurno cjepivo? Kakva bi epidemiološka slika trebala biti da i Hrvatska uđe u novi lockdown? Tko takvu odluku može donijeti? Neka su od pitanja za goste večerašnjeg Otvorenog. S nama su Krunoslav Capak, ravnatelj Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Dobro večer. Saša Srića, specijalist, internist, pulmolog. Dobro večer. Zlatko Trobonjača, Zavod za fiziologiju, imunologiju i patofiziologiju, Medicinski fakultet u Rijeci. Dobro večer i vama. Uvodno je priču pripremio Borko Brunović. Klinička bolnica Dubrava. Na početku pandemije postala je glavni respiratorni centar, 8 mjeseci poslije u njoj se gasi preostali pogon i od ovog tjedna bolnica prima isključivo oboljele od COVID-a. No zbog kvara agregata i nestanka struje, ugasili su se nakratko i respiratori, koje se moralo pokretati ručno. Niti u jednom trenutku život bolesnika, odnosno njihovo zdravstveno stanje, nije bilo ugroženo. I to su mi rekli kolege koji su tamo radili, kojima ja vjerujem. Isto tako sam vam rekao da smo zatražili vrlo jasan izvješće, potpuno i temeljito izvješće od uprave bolnice. Uz probleme s respiratorima, u javnost su izašla i potresna svjedočanstva liječnika i pacijenata koji upozoravaju na nedostatak lijekova i hrane te opći kaos u toj bolnici. Uz velike, gotovo nadljudske napore medicinskog osoblja, pacijenti dobivaju potrebnu skrb, no s obzirom na uvjete rada, pitanje je dokad. Nedostaje nam spremačica, nedostaje nam pomoćnih djelatnika ili transportnih radnika, nedostaje nam bolničara, nedostaje nam medicinskih sestara. Mi naprosto sve ne stižemo. Vi ste vidjeli koja je to površina, koliko je to bolesnika. Negativni nalaz zdravstvene inspekcije doveo je do smjene upravnog vijeća bolnice, a čeka se odluka o sudbini ravnatelja. Najavljuju se promjene u organizaciji, no postavlja se pitanje jesmo li se u mirnim ljetnim mjesecima dobro pripremili za jesen i drugi val pandemije. Upozoren sam i prije dolaska na ovu dužnost da situacija u KB Dubrava nije baš najbolja, da postoje određeni klanovi. A gdje su klanovi, tu su i problemi. To da je došlo do određenog dualnog vodstva bolnice, što je moglo rezultirati nekakvim disfunkcionalnostima, što nam je cilj zaustaviti. Za sada nije bilo propusta većih. A nema, čini se, ni dovoljno respiratora. Varaždinski župan Čačić upozorava da sustav puca po šavovima i da će uskoro na sjeveru Hrvatske morati birati između toga tko će živjeti, a tko umrijeti. Razgovarao sam sa ministrom Berošom. 3 respiratora dolaze sutra i preksutra. U međuvremenu, dok čekamo te odluke, iz budžetske rezerve o kojoj odlučuje župan je 5 respiratora nabavljeno na svjetskom tržištu, što nije bilo jednostavno, i njihova montaža počinje sutra. Povećava se i broj COVID bolnica. Nakon Dubrave i opća bolnica Našice uskoro će postati isključivo COVID centar. Rastući brojevi diktiraju promjene u sustavu. Dio bolesnika iz kliničko-bolničkog centra Osijek prevežen je već u opću županijsku bolnicu Našice, a u tom planiranju i pripremnom vremenu i dio bolesnika koji se nalaze u općoj županijskoj bolnici Našice morat će se prevesti i u Osijek. Povećava se broj hospitaliziranih, ali i onih kojima je potreban respirator, pa se uz primarne i sekundarne centre spremaju i tercijarni. U Areni Zagreb mogli bi biti smješteni lakši bolesnici. U roku, znači, kada će ministar i znači naš krizni stožer zaključiti da ovo treba aktivirati, mi ćemo do tada napraviti sve da budemo spremni. Nadamo se da to možda neće trebati, ali to ovisi o svima nama. Dok se Hrvatska užurbano sprema za veći broj težih bolesnika, sve češće pitanje hoćemo li se protiv pandemije boriti lockdownom. Predsjednik Republike smatra da djelomično zatvaranje može biti rješenje, ali je rezolutno protiv policijskog sata. Ja ću prvi podržati, ne znam, lockdown, ali ne policijski sat, da se ne može na cestu nakon 8 sati da moram objašnjavati zašto sam kera izveo. To neću nikom objašnjavati. Ovo je farsa.
nikakav capak ili ne znam ko ne odlučuje o ničemu. Osim kad izgubi živice pa dobije prekršenu prijavu na parkingu. Milanović tvrdi da se nalazimo u izvanrednom stanju i da u takvoj situaciji ustavna prava i slobode može ograničiti jedino parlament. Stanje u kojem se priča opet o lockdownu, o zatvaranju privatnih tisuća biznisa i poslova, o suspenziji određenih ljudskih prava koje uzimamo zdravo za gotovo, jer ih uzimamo zdravo za gotovo jer smo demokracija, to ne može odlučiti ni Capak ni Plenković. Dakle, to mora odlučiti i odobriti Hrvatski sabor. I premijer je protiv policijskog sata, a napominje je da potpuno zatvaranje kao na proljeće nije opcija. Predsjedniku poručuje da Hrvatska nije u izvanrednom stanju i da je jasno tko donosi odluke. Imate odluke Ustavnog suda, stvari su jasne. Dakle, onaj ko stalno hoće minirati borbu protiv korone, se vraća stalno nazad na temu dekredibiliziranja cijeloga procesa. O tome se radi. Odlučivat će oni koji sukladno zakonu to imaju pravo. Dok u Hrvatskoj traju politička prepucavanja, Europa se sve više zatvara. Raste broj zaraženih, mnoge države su zatvorene. Slovačka, tek malo veća od Hrvatske, odlučila se ovaj vikend na povijesni pothvat, testiranje svih stanovnika starijih od 10 godina. Jučer je testirano ukupno 2 milijuna 251 tisuća ljudi. Da mi je to tko rekao, ne bih mu vjerovao. Njemačka je od danas djelomično zaključana. Na mjesece dana zatvaraju restorani, teretane, kazališta. Do sada je u toj zemlji umrlo više od 10.000 ljudi. Njemci većinom podržavaju mjere, no zabrinuti su za ekonomiju. Mjere su ispravne, ali opet ćemo urušiti ekonomiju. Mnogo ljudi je na mukama, gostitelji, prijevoznici i drugi. Radim kao konzultant i sve to vidim. Nećemo moći ovako. No čini se, morat će. Baš kao što će svi u Hrvatskoj morati shvatiti da unatoč očitim nedostacima zdravstvenog sustava, liječnici i medicinsko osoblje rade sve da obuzdaju pandemiju. Pitanje je pomažu li im pritom političari, ali i mi građani. Poštovani gledatelji, na Facebook stranici Otvorenog smo vam postavili pitanje nazire li se kraj pandemije. Neke od vaših komentara objavit ćemo u završnici emisije. Napominjem da smo u emisiju zvali novog predsjednika Upravnog vijeća KB Dubrava, Silvija Bašića. Zvali smo i koordinatora respiracijskog centra te bolnice Ivicu Lukšića, no eto, nisu se odazvali. Gospodine Srića, kao pulmolog, sutra s Jordanovca prelazite na privremeni rad u KB Dubravu. S kakvim osjećajem? Znate li što vas ondje čeka? Naime, posljednjih dana svjedočimo svakakim negativnim vijestima iz te bolnice od nedostatka hrane, lijekova, ljudstva, loših uvjeta rada, loše komunikacije, dualnosti zapovjednih linija pa sve do klanovskih borbi. I naravno da mnogi postavljaju pitanje, može li KB Dubrava kvalitetno, učinkovito zbrinuti COVID pacijente ili u toj bolnici uistinu vlada kaos? Hvala lijepo na pitanju. Prije svega mogu reći kao liječnik, internist pulmolog koji radim u klinici za pluće bolesti Jordanovac. Prije svega, naravno da sam se prema pod navodnicima zapovjedno odgovora se odazvao u kliničku bolnicu Dubrava gdje je apsolutno potrebno da dođe ekipa koja je kvalitetna, koja zna odraditi posao, nas pulmologa koji apsolutno u ovoj situaciji trebamo i mislim da moramo pomoći ekipi koja će zbrinjavati pacijente koji, za koje je nužno da budu adekvatno zbrinuti sa blažim, srednje teškim i teškim simptomima. Situaciju u Dubravi, što se do sada dešavalo, zaista ne znam jer nisam tamo bio do sada, ali kao kažem, ponavljam kao liječnik i kao humanist i kao čovjek koji sam puno do sada dao i dao ću puno budućnosti, mislim da kolege koji sa mnom dolaze i ja osobno da ću maksimalno puno dati da pridonesemo da prije svega ovaj zdravstveni sustav očuvamo u potpunosti onaki kakav treba biti. Gospodine Srića, vi ste javna ličnost, često nastupate u medijima, evo već mjesecima komentirate zapravo stanje u zdravstvenom sustavu u ovoj pandemiji.
Dakle, sutra počinjete raditi u Dubravi. Treba će vam valjda nekoliko dana da se upoznate s organizacijom rada, naravno i stanjem u samoj bolnici. Kad se upoznate, hoćete li dalje nastaviti nastupati u medijima i realno opisivati što se zapravo događa u KB Dubrava? Ne znam zašto bih prestao u tom segmentu. Prije svega istupam kao liječnik, kao čovjek koji sam se prezentirao i koji se prezentiram kao humanist, altruist i kao internist i pulmolog. Naravno, moj odaziv tamo u kliničku bolnicu Dubrava je prije svega moralan, prije svega nešto što moramo baviti. To je na neki način ratno stanje, moram priznati. I nakon toga što ću odraditi u kliničkoj bolnici Dubrava, vraću se, pretpostavljam, u moju matičnu ustanovu sa jednim osobnim zadovoljstvom da ću pomoći jednoj ustanovi i svim mojim kolegama na taj način mislim da moramo svi skupa zajedno nastupati. Gospodine Capak, koliko vas kao epidemiologa, ali naravno i člana nacionalnog stožera, zabrinjava stanje vezano uz organizaciju rada, uz uvjete liječenja u KB Dubrava? Zapravo me zanima što vi znate o tome, koje su vaše spoznaje? Dakle, ja se ne bavim organizacijom zdravstvene zaštite, ali naravno to dotiče moj rad kao načelnika ekspertne skupine kriznog stožera Ministarstva zdravstva, pa mogu nešto i o tome reći. Mi, s obzirom da smo imali ovaj veliki rast novo oboljelih, od prije dva tjedna ili više od dva tjedna, oni koji su tada oboljeli, oni sad pune bolnice. Taj veliki rast još uvijek uzrokuje veliki rast broja hospitaliziranih. Nama sada, u zadnjih pet dana, nešto je situacija bolja i imamo silazni trend. To nije neki veliki silazni trend. Govorite o zaraženima, ali imamo uzlazni trend što se tiče hospitaliziranih i onih na respiratorima. Dakle, ovi koji se hospitaliziraju se generiraju iz ovih koji su novo oboljeli. Samo je potrebno određeno vrijeme. Dakle, kako smo imali taj veliki rast prije dva tjedna, sad oni imamo rast i hospitalizacija ljudi na respiratoru. Otprilike 7,6% osoba novo oboljelih, odnosno onih koji su sada aktivno bolesni, završi u bolnici, na hospitalizaciji, a otprilike 2% osoba završi na respiratoru. Dakle, što imamo veći broj aktivnih slučajeva, to će i više biti hospitaliziranih i osoba koji su na respiratoru. S obzirom da sad imamo taj jedan blagi silazni trend, ja se nadam da će kroz neko vrijeme, dakle to ne može biti odmah, ali kroz neko vrijeme da će i broj hospitaliziranih i broj ljudi na respiratoru početi padati, osim ako sad nećemo imati ponovo u budućnosti sljedećih nekoliko dana ponovo veliki rast. Mi smo, ekspertna skupina kriznog stožera Ministarstva zdravstva, već dugo vremena razgovara o planovima za hospitalizaciju i planovima za intenzivno liječenje osoba oboljelih od COVID-a i postoje određeni planovi. Kao što znate, ministar i njegovi državni tajnici su to već više puta komunicirali. Dakle, sad se trenutno u Zagrebu puni Dubrava, na terenu se pune bolnice koje su oslobodile, koje imaju infektivne odjele, koje su oslobodile druge odjele na koje se mogu stavljati COVID bolesnici. Nakon toga, dakle, Dubrava ima veliki kapacitet. Nakon što postane potpuno COVID bolnica, još to je preko 600 kreveta, ako se ne varam, i još postoje ovi šatori. Znači, vi se slažete da Dubrava potpuno postane COVID bolnica, ima i tekako glasova protiv takvog koncepta? Sad gledajte, to je, od početka je to tako bilo, dakle, Dubrava je bila planirana kao COVID bolnica, epidemiološki gledano. Dakle, ja nisam stručnjak za organizaciju bolničke zdravstvene zaštite, niti se mislim trpati u to. Međutim, epidemiološki gledano, uvijek je bolje da imate na jednom mjestu smještene COVID bolesnike, jer ako su oni u svim bolnicama raspoređeni, onda imate rizik da se bolest proširi po drugim odjelima i među liječnicima u tim bolnicama. A ako imate jednu COVID bolnicu, epidemiološki je to puno sigurnije. Dakle, sa tog epidemiološkog stajališta je to bolje da to bude jedna ustanova ili jedan paviljon u nekoj ustanovi, da se on može potpuno odvojiti od drugih dijelova bolnice. Naravno, s obzirom da je na početku epidemije, kad smo planirali da će se kod nas dogoditi onaj talijanski scenario, ta situacija se pažljivo razmotrila i komunicirano je to sa ljudima u bolnici.
Dubrava. Naravno da sad kad imamo ovakvu situaciju, veliki broj, više od 1100 hospitaliziranih, da se pokrenula ponovo ta aktivnost, odnosno da se ponovo planira Dubrava pretvoriti potpuno u COVID bolnicu. Da kako postoji još tu i neke rezerve oko toga da se možda samo jedan dio, sjeverni ili južni, pretvori, pa da se naprave pregrade, zabrana prolaza i tako dalje. Postoji još i ta opcija, ali ja govorim samo o epidemiološkom aspektu. Na terenu, da kako da se i po regijama razmišlja o tome da se osnuju COVID bolnice, da se rasterete ovi klinički bolnički centri i druge bolnice sa COVID bolesnicima. Recimo, Stubičke Toplice ne žele postati COVID bolnica. Kaže ravnatelj da oni jednostavno zato nisu pripremljeni, da oni imaju svoje stare pacijente. Dakle, gledajte, tu je uvijek potrebni su određeni razgovori, određena logistika i dogovori, naravno, ukoliko je to nemoguće napraviti, naravno da niko neće biti nerazuman. Već je bilo govora o tome da bi Stubičke Toplice bile barem jedan dio njihov, da bi bile COVID bolnica za Krapinsko-Zagorsku županiju, tako je bilo i na proljeće, pa vjerujem da i sad barem za dio te bolnice postoje neki uvjet i o tome se razgovara. Dakle, neće tu ništa biti na silu napravljeno, nego se to razgovara i dogovara. Idemo na nekoliko trenutaka do Rijeke. Gospodine Trobonjača, pretpostavljam da kao i svi mi građani, a posebno vi kao liječnik, pratite sve ovo što se događa oko KB Dubrava. Evo, ste riječke distance. Što vama posebno upada u oči? Što bi tu trebalo mijenjati? Imate li vi neko razmišljanje, neku preporuku možda? Pa pratim što se događa i naravno mogu komentirati ovoga. Dakle, vidimo jednu prilagodbu zdravstvenog sustava ovoj epidemiji, formiranje ove COVID bolnice koja izaziva i neke frustracije, naročito frustracije onih zdravstvenih djelatnika koji rade u toj bolnici, a koji nisu spremni liječiti samo tu bolest jer imaju neke druge specijalizacije. Dakle, tu COVID bolnicu treba provesti kadrovsku prilagodbu i ja vjerujem da će to naše ministarstvo napraviti. Prilagodbu koja mora obuhvatiti, kad govorimo o prilagodbi zdravstvenog sustava, ona mora obuhvatiti sve segmente, počevši od materijalne prilagodbe. Vidimo da tu isto imamo nekih problema. Pojavljuju se problemi koje nismo mislili da su uopće prisutni, a to je nedostatak respiratora. Vidimo da se prilagođava i prostorni kapaciteti, da se otvaraju primjerice šatori, vojska diže šatore, prilagođavaju se nekakve dvorane za prihvat eventualnih bolesnika ako to bude trebalo. I isto tako ono što ja mislim da smo najtanji, a to je kadrovska prilagodba kadrovskih resursa. Tek sad vidimo koliko su nam značajni ovi visoko specijalizirani kadrovi, visoko educirani kadrovi tipa intenzivista, anesteziologa, pulmologa, infektologa ili reanimatologa i tako dalje, koji su kadri liječiti ove najteže bolesnike, a koje možda nismo dovoljno pazili, dovoljno tetošili, pa smo ih s vremenom možda i izgubili. Dakle, ta kadrovska prilagodba čini mi se da će biti najvažnija u idućem razdoblju, budući da na neki način ona osigurava dobro liječenje naših pacijenata i onda dobre ishode bolesti. Mi kažemo da imamo malu smrtnost, imamo zato jer je zdravstveni sustav do sada bio dobar. Ako dođe do ovakvog pucanja zdravstvenog sustava, imamo nekakve naznake da bi se to moglo dogoditi, onda ćemo imati povećanje broja loših ishoda. Jasno, hvala vam za sada. Gospodine Capak, 32 umrle osobe u posljednja 24 sata. Nažalost, to je najveći broj od početka epidemije u Hrvatskoj. Trend broja umrlih i dalje raste. Što vam to kao epidemiologu govori? Ja se pitam što možemo sutra očekivati. Dakle, to je ono o čemu sam govorio. Dakle, veliki broj novo oboljelih generira veliki broj hospitaliziranih i veliki broj teških slučajeva. Ja ne bih sad tu govorio o postocima. Dakle, naša smrtnost u Hrvatskoj je u ovom trenutku 144 na milion stanovnika. Mi smo i dalje u sredini zemalja Europske unije. Mnoge druge zemlje Europske unije imaju puno veću smrtnost nego što imamo mi, da kako da je taj podatak zabrinjavajući i ono što mi svakako trebamo izbjeći, to je prepunjavanje, zagušenje zdravstvenog sustava, jer u tom slučaju ovo o čemu je govorio gospodin Čačić, da njima prijeti u Varaždinskoj županiji, da neće moći
Ja sam siguran da do toga neće doći jer će se resursi preusmjeriti u Varaždinsku bolnicu i tehnički i ljudski da do toga ne dođe. Međutim, to je ono što pod svaku cijenu treba izbjeći jer to je ono što je generiralo tu ogromnu smrtnost na sjeveru Italije u proljetnom dijelu epidemije. Ali sve to počinje od broja novooboljelih koji generiraju te teške slučajeve. Dakle, ono, ako se mi budemo pridržavali mjera, ako ćemo biti odgovorni i disciplinirani, u tom slučaju i broj novooboljelih neće biti toliko veliki i mi ćemo moći sve te slučajeve riješiti. Nažalost, usprkos svim naporima zdravstvenog sustava, neki zbog teških komorbiditeta i zbog visoke dobi na kraju umru. Gospodine Sriča, na koje bi se brojke u ovome trenutku trebali fokusirati? Na broj zaraženih, na broj lakše oboljelih, na broj onih koji su hospitalizirani, na broj onih koji su na respiratorima, na broj umrlih ili na broj onih koji su ozdravili? Što je tu najvažnije? Pa ja ću u svakom pogledu reći da su sve te brojke jako bitne. Više zabrinjava brojka onih koji su hospitalizirani i oni koji su na respiratorima i koji su preminuli u odnosu na one koji su novo zaraženi. Ta brojka zapravo najviše brine obzirom da u sve što je kolega Capak vrlo kvalitetno lijepo rekao, problem je definitivno o održivosti zdravstvenog sustava obzirom na veliki broj naših mojih kolega liječnika, medicinskih sestara i svih onih koji su u zdravstvenom sustavu i koji rade u hitnim ambulantama, koji rade na odjelima i koji su, nažalost, u ovom trenutku iz dana u dan ispadaju iz sustava zbog toga što su odranije manjak kadra, a pogotovo sada što odlaze u izolaciju zbog bolesti, odnosno u samoizolaciju. Vjerujemo da sustav može se održati, ali kako vrijeme odmiče, želimo biti optimisti, ali nažalost se bojimo da gubimo kontrolu. Još ćemo govoriti o održivosti zdravstvenog sustava, o tome govorimo i propitujemo svaki dan u našim informativnim emisijama, svi mediji o tome govore. Mene zanima da mi kažete, kakva klinička slika među pacijentima zapravo prevladava u bolnicama? Što im virus čini? Što točno sada virus radi ljudskome tijelu? Da. Treba naglasiti da virus, koronavirus kao takav, da je, na neki način možemo ga istaknuti i naglasiti da je to virus koji izaziva zapravo sistemsku kliničku sliku. Znači, virus koji opet izaziva heterogene kliničke simptome i na neki način nam otežava dijagnostiku sa kliničkog aspekta, zato jer stvara različite simptome. Od pacijenta do pacijenta ne možemo za ovaj virus reći da ima klasični, kao neke druge bolesti, klinički trijas, recimo tri simptoma za koje možemo reći to je 100% korona. Kao što je epidemiolozi govori i kolega Capak i svi skupa da ćemo pacijente nećemo možda u ovom periodu testirati, nego ćemo reći da vrlo vjerojatno imaju koronu. Ako imaju povišenu tjelesnu temperaturu, ako imaju respiratorne simptome koje uključuju suhi kašalj, otežano disanje i da su potencijalno bili u kontaktu, moći ćemo reći da ti pacijenti vrlo vjerojatno imaju COVID infekciju. Ono što na neki način diferencira od ostalih pacijenta sa drugim virusima, gripe koja dolazi, drugih respiratornih infekcija koje su aktualne, možemo reći da su to simptomi poput gubitka okusa, mirisa, da su to pacijenti koji imaju naglašenu simptomatologiju onih općih simptoma umora, mogu imati i drugačiju heterogenu sliku. Kao što ste čuli i vidjeli, može se pojaviti i osip, može se pojaviti i neurološki simptomi koji mogu biti prezentirani sa simptomima nekakvih sinkopa, odnosno potencijalnih nesvjestica. Pa čak je bilo i pacijenata koji su imali simptome hepatalnog, odnosno jednog jetrnog oblika, znači sa žuticom. Prema tome, dominira respiratorni oblik bolesti, ali ne smijemo zanemariti ni ostale simptome. Jasno. Gospodine Trobonjača, evo, doktor Sriča je sad nabrojao te razno razne simptome. Ima ih mnogo. Kako vi to komentirate? Koje su zapravo, po vašem mišljenju, u ovome trenutku najveće nepoznanice vezano uz koronavirus? I naravno, po vašem mišljenju, zašto evo sada raste broj teže oboljelih, broj ljudi na respiratorima?
Pa ja mislim da virus je isti kakav je bio na proljeće i sad je isto tako i mi smo isti, virus je isti, prema tome i klinička slika koja se pojavljivala tada vjerojatno je ista kakva je i sada. Jedino što se promijenilo jesu neka naša znanja u vezi tog koronavirusa i naravno temeljem toga tretman bolesnih koji je sada puno kvalitetniji, puno bolji, pa su onda i ishodi bolesti povoljniji. Što se tiče nekih nepoznanica u vezi ovoga virusa, naravno postoje nekoliko primjerice, ja bih rekao jedna vrlo važna je nepoznanica, upravo ta činjenica da u mnogim bolesnicima, negdje u 40% bolest prolazi asimptomatski, dok neke ljude zapravo zahvaća vrlo žestoko i dovodi do teških kliničkih slika. Ne znamo zašto je to tome tako, koji je to temeljni razlog, zašto se virus tako ponaša, zašto u nekim slučajevima zapravo ne daje nikakvu kliničku sliku, a ponekad neke ljude vrlo brzo može na neki način teško štetiti pa dovesti do neželjenih ishoda. Dakle, klinička slika u principu je ista, jedino što je daleko veći broj novozaraženih. A naravno, kako je veći broj novozaraženih, onda je i puno veći broj sa jednom zadrškom od nekih tjedan, dva dana teških kliničkih slučajeva i povećana je smrtnost. Prema tome, jedino se to bitno promijenilo, a sve ostalo je u odnosu na proljeće kad smo imali relativno mali broj zaraženih drugačije. Gospodine Capak, od sutra novost u Hrvatskoj. Počinje to takozvano brzo antigensko testiranje. Sad me zanima, koji su tu prednosti, koji su nedostaci na ovo klasično testiranje, na PCR testiranje, koje ipak traje duže vremena? Dakle, PCR je još uvijek zlatni standard za dijagnostiku COVID-a. On sasvim sigurno dokazuje COVID u bilo kojoj fazi, najranije. Dakle, imamo odavno ove serološke testove za koji su sada sve bolji i bolji. Međutim, treba 2 do 3 do 4 dana da se razviju ova prva IgM antitijela da bi ih otkrili. Dakle, tu imate jedan prozor kad čovjek može biti zarazan ta 4 dana. Dakle, oni nisu standard za dijagnostiku. Sad su se pojavili ovi brzi antigenski testovi koji detektiraju antigen. Oni su brzi zato što traju 15 minuta. Mm-hmm. Dakle, PCR traje toliko koliko traje taj proces amplifikacije virusa i dokazivanja u PCR-u, što može biti od 45 minuta do 4-5 sati, a za neke i duže. Ovaj brzi se može napraviti na licu mjesta, dakle to je takozvani point of care test. Možete ga napraviti na licu mjesta vrlo jednostavno uz puno manje mjere zaštite nego za ovo PCR testiranje. Međutim, oni još uvijek imaju neke nedostatke. Što se uzima od čovjeka? Uzima se isto bris kao i za PCR. Dakle, postoje ovi brzi testovi gdje se uzima samo slina, ali oni su puno manje sigurni od ovih kod kojih se uzima bris. Dakle, ali ti testovi još uvijek imaju neke svoje mane. Dakle, oni nisu tako osjetljivi kao što je PCR. Dakle, imamo dosta tih lažno negativnih testova. Oni su visoko specifični. Dakle, ako je neko na brzom antigenskom testu pozitivan, on je skoro 100% pozitivan. Ali ako je negativan, ne znači da je negativan, nego morate rezultat provjeriti na PCR-u. Gospodine Capak, evo, doznajem da su u bolnici Sveta Katarina testirana 1038 ispitanika. Rađena je pritom u validacija koja je pokazala da su svi pozitivni na PCR testu, bili pozitivni i na tom brzom antigenskom testu. Što to govori zapravo? To govori, o uspješnosti, da je test visoko specifičan. Dakle, ako ste vi pozitivni na tom brzom antigenskom, vi ste pozitivni. Ali ako ste negativni, ne znači da ste stvarno negativni, nego morate ići na PCR koji je osjetljivija metoda. I zbog toga mi počinjemo sutra sa brzim testovima, mi ćemo testirati samo simptomatske. Gdje se? Jer oni imaju više, dakle, krenut ćemo prvo Hrvatski zavod za javno zdravstvo na adresi Rockefellerova 2 i infektivna klinika. Koliko testova raspolažete, koliko će koštati, ide na uputnicu, možemo privatno? Mi u ovom trenutku raspolažemo sa jednom manjom količinom doniranih testova, ali proces nabave je u tijeku i mi ćemo do kraja tjedna imati nekih 15.000 tih testova, a sljedeći tjedan, dakle sad su i drugi krenuli u nabavu,
ovo je bila akcija Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, sad su krenuli i drugi u nabavu i razgovara se o tome da će se ići u centralnu nabavu za čitavu državu, pa će broj tih testova biti velik. Koliko je država spremna izdvojiti novca za nabavku tih testova, koliko pojedinačni test košta ako se ja želim privatno recimo ispitati? Ti testovi su puno jeftiniji od PCR-a, dakle ovaj test koji mi imamo je 6 eura po testu, s time da su cijene od onih ponuđača s kojima smo mi do sada razgovarali 6 do 10 eura. Dobro. Dok je recimo jedan PCR test oko 300 kuna. Dakle, ovo je dosta jeftinije i brže. I pomoći će nam u tom brzom protoku, pogotovo za ove simptomatske, jer testirat ćemo samo simptomatske pacijente iz razloga što kod ovih, zbog niske osjetljivosti, kod ovih koji nisu simptomatski, se pretpostavlja da ima na njihovoj sluznici manje virusa i da će test biti još manje osjetljiv kod njih, odnosno da ćemo manje pozitivnih otkriti. Zbog toga idemo samo na simptomatske pacijente. Dobro. I moći ćemo testirati preko uputnice? Naravno, da, doći će uputnica, dakle sa uputnicom će doći pacijent kod nas, mi ćemo napraviti jednu trijažu na one koji su simptomatski i koji nisu i one će dobiti nalaz kao da su isto kao što je bilo i za PCR. Ali prvi filter su obiteljski liječnici zapravo. Tako je, da. Oni, na njihove uputnice to radimo i HZZO će to platiti, ko ima uputnicu, HZZO će to platiti. Danas se je formirala ta cijena, ja pretpostavljam da će ona biti negdje oko 100 kuna. Dobro, hvala vam za sada. Ja bih se samo nadovezao ako nije problem. Da, pače, može. Vrlo bitno će biti, što kolega Capak kaže, obzirom na, ja kao kliničar koji radim u hitnim ambulantama, vrlo bitno će biti da se broj pacijenta sa simptomatologijom, sa velikim brojem kontakata, da će ti testovi uvelike pomoći da se ipak dođe do preliminarne potencijalne dijagnoze, zato jer se do sada testovi čekaju dugo i, nažalost, prebukiranost je u našim potencijalnim COVID ambulantama. Znači, to će biti vrlo bitno. Jasno. Gospodine Krobolje, mogu ja samo još jednu rečenicu da se nadovežem na kolegu. Može. Dakle, ja sam govorio sad o ovome što će sutra početi, ali ovaj test će imati jako široku primjenu i u bolnicama kod hitnih prijema, kod pacijenata koji trebaju hitni zahvat, da se napravi test. A isto tako kod razrješavanja nekih epidemioloških situacija u zatvorenim kolektivima, tipa u školi, u vrtiću, na brodovima recimo i tako dalje. Jer se tu može brzo na aerodromima, na primjer, gdje se na licu mjesta može vrlo brzo epidemiološki raščistiti situacija. Gospodine Trobonjača, imate li vi vjeru u ove brze antigenske testove? Postoji li tu možda neka zamka, neka opasnost da krivo nešto možda kasnije shvatimo? Vezano uz bolest? Pa ja mislim da su brzi antigenski testovi sigurno jedan značajan korak naprijed u otkrivanju ove bolesti. Dakle, znamo, evo, docent Capak je to lijepo objasnio o čemu se radi. Dakle, problem je u činjenici što su to testovi temeljeni na imunoeseju. Dakle, tu se antigeni, sada više ne genom samog virusa, otkrivaju pomoću protutijela. I naravno da je koncentracija antigena potrebna, dostatna koncentracija antigena, da bi uopće sa protutijelima bila otkrivena. Ako je koncentracija antigena preniska, onda se neće taj virus otkriti, odnosno tada taj čovjek koji možda nosi virus će biti proglašen negativnim, u tom slučaju lažno negativnim. I takvih je cirka, barem prema deklaraciji što sam vidio u ovim testovima, negdje 4-5%. Prema tome, dakle, ako se netko proglasi negativnim, on će onda, a sumnjamo s obzirom na kliničku sliku i simptome koje taj čovjek ima, da bi možda i kontakte koje je imao da bi mogao biti pozitivan, onda će se morati napraviti PCR test da se zaista dokaže da je negativan ili da je eventualno pozitivan. Prema tome, to je jedan golemi napredak dalje u odnosu u smislu testiranja. Dakle, point of care na mjestu uzimanja uzorka se može i dobiti nalaz i to u relativno kratkom vremenu, 10-15 minuta. To je izuzetno značajno za naš zdravstveni sustav. Gospodine Trobanjača, još jedno pitanje za vas. Pretpostavljam da pratite i razvoj događaja u Slovačkoj. Tamo je podvrgnuto masovnom testiranju dobar dio populacije. Što mislite o tom masovnom testiranju? Kakav benefit od tog masovnog testiranja možemo imati? Trebalo li i nas građane Hrvatske masovno testirati? Čujte, kad bi to mogli, kad bi imali financija, sigurno da bi to bilo dobro. Dakle, u Slovačkoj je napravljeno jedno antigensko testiranje s kojim je napravljen jedan presjek i u jednom trenutku se vidjelo koliko u tom društvu ima zaraženih osoba.
Ono što je mene na neki način mogu reći iznenadilo jeste jedan mali postotak ljudi koji su zaraženi, svega negdje 1%. Dakle, ako gledamo da je to, da su to ljudi možda koji su u tijeku 5-6 dana zaraženi, neki 25.000 u odnosu na 2,5 miliona koliko je testirano, to znači da u principu, a dnevno su detektirali po nekih recimo 2.500 do 3.000 novoinficiranih, tako to znači da taj broj slučajeva koji prolazi ispod radara detekcije nije baš toliko velik koliko smo očekivali. Mi smo mislili da je to možda 5, 6, 10 puta ili 20 puta više, kao što su to neki epidemiolozi možda naglašavali. Međutim, vidimo da to baš i nije tako, da je tu ipak puno manji broj slučajeva koji se pojavi infekcije u odnosu na onaj slučaj koji je detektiran. To je možda negdje 2 do 3 puta više, pa prema tome, naravno, to je jako važno u smislu postizanja određenog postotka imunih osoba u populaciji temeljem preboljenja bolesti da bi dosegli onaj postotak kojega nazivamo imunošću krda, odnosno onaj postotak kad bi se i broj onih novozaraženih počeo na neki način smanjivati, a to bi taj postotak bi trebao Dobro. Biti sigurno preko 50, možda i više posto. Gospodine Capak, hoćete li nas masovno testirati? Pa, za sada to ne planiramo. Dakle, ovo je jedan pokus u Slovačkoj. Dakle, niko to još do sad nije napravio. Da je u ovako kratkom vremenu testirao cijelu populaciju i to sa ovim brzim antigenskim testovima. Vidjet ćemo njihove rezultate, kakvi će biti. Ono na što je loša strana toga je da oni su napravili test taj brzi antigenski za koji smo rekli, i rekao je gospodin Trobonjača, dakle, da je to 3 do 5% lažno negativnih. Dakle, oni će imati 30 do 50.000 osoba u populaciji koji će dobiti negativan taj test i imat će lažnu sigurnost da nisu zaraženi. Osim toga, dakle, mi sa tim brzim antigenskim testom ne možemo otkriti sve one koji su došli u kontakt sa virusom, što možemo recimo sa serološkim. To bi sa stajališta epidemiologije bilo puno korisnije da napravimo taj serološki test na većem broju ili barem na jednom poštenom uzorku populacije, pa da vidimo koliko je stvarno ljudi došlo u kontakt sa virusom, što u ovom trenutku ne znamo. Mi smo zadnje serološko istraživanje napravili u 5. mjesecu, sad planiramo nešto to reaktivirati, ali vidit ćemo, jer isti ljudi rade i sve ove testove, dakle, nemamo baš neograničene kapacitete za provođenje tih testova. Evo, nastojat ćemo u sljedećih nekoliko dana pokušati organizirati jedan taj opet širi serološki test. Dakle, i ono što je bitno reći, dakle, ovo što su oni otkrili, ovaj 1% populacije, oni će njih proglasiti, to su prednosti toga istraživanja, oni će njih proglasiti pozitivnih, otkriće ih puno i stavit će ih u izolaciju. Oni dalje neće širiti. I to je dobro u tom istraživanju, a od ovih drugih koji mogu postati sutra ili preksutra pozitivni, od njih se traži disciplina. Dakle, opet mjere. Dakle, ništa se ne rješava sa testom, ćemo saznati koliko ih imamo pozitivnih u ovome trenutku, Jasno. Ali opet dalje se svi ostali moraju držati mjera. Gospodin Capak, u finalu smo emisije. Zanima me, što bi se na epidemiološkom planu u Hrvatskoj trebalo dogoditi da se napokon odlučite uvesti, ne vi, možda ne, ni nacionalni stožer, ne možda Capak. To treba, da, možda to treba Sabor, uvesti policijski sat ili lockdown. Imate li plan? Znate li nekakav broj zaraženih, oboljelih, umrlih nakon koga se uvodi lockdown? Dakle, što se tiče policijskog sata, ja tu ne vidim neke velike koristi epidemiološke od toga i mislim da je tu više štete nego koristi. To je moje osobno mišljenje. Dobro. Dakle, ono što ja moram naglasiti, dakle, da nigdje u svijetu epidemiolozi ne donose odluke, nego epidemiolozi analiziraju, evaluiraju, prate i daju prijedloge. A decision makeri, dakle oni koji donose odluke, donose odluke. O tome što će biti i kako će biti. Mi možemo predlagati bilo što od toga, ali drugi donose odluke o tome. I mi možemo reći koje su prednosti, koje su mane, koliko ćemo time smanjiti širenje infekcije i tako dalje, ali odluke Dobro, donose Dobro, u kojem biste trenutku predložili uvođenje lockdowna kao epidemiolog? Dakle, lockdowna kakav je bio na proljeće se sasvim sigurno neće predložiti sada. Dobro, mekši lockdown? Segmentalni, dakle za neka područja, ukoliko nam se pokaže da nam je to izvor zaraze, da. U ovom trenutku u cijeloj Europi, pa tako i u Hrvatskoj, najveći izvor zaraze su kućne zabave. Mi smo to ograničili našim zadnjim mjerama na 15,
kao što znate, ali to je jako teško kontrolirati. To su privatne osobe, privatni stanovi, privatne kuće. To je jako teško kontrolirati, ali mi apeliramo na to da se takve situacije izbjegavaju. Jasno. Gospodine Srića, ako se ne varam, vi ste za uvođenje policijskog sata, a predsjednik Milanović bi takve poput vas strpao odmah u maricu. Vaš komentar, i naravno zanima me, jeste li za uvođenje lockdowna i jel bi imali nekakav epidemiološki benefit nakon uvođenja lockdowna? Kao što vidite, još nisam u marici, sad ne znam da me čeka kad izađem iz studija. Dobro, nije još uveden policijski sat. Tako je. Nisam nikakav zagovornik policijskog sata. Rekao sam da je to jedna od mogućih mjera ukoliko se sa svim mogućim dosadašnjim mjerama neće postići adekvatna situacija. Nekakva brojka, neće biti zarobljenici statistike, ali brojka koja bi dovela od 250 do 300 pacijenta koji je bili na respiratoru, odnosno 30.000 novooboljelih, bi možda zahtijevala jednu od opcija tipa policijskog sata i lockdowna, koji može biti kao zadnja mjera. Gospodine Trobonjača, naravno da ću vas pitati kad ćemo napokon dobiti cjepivo, ali želio bih čuti i vaše mišljenje vezano uz uvođenje, moguće uvođenje policijskog sata ili lockdowna. Pored nekakvih osnovnih protuepidemijskih mjera, postoje dodatne mjere koje se mahom odnose na ograničavanje okupljanja i ograničavanje kretanja. Dakle, policijski sat je dominantno mjera koja ograničava kretanje i mogu reći da ljudima puno teže padaju ove mjere ograničavanja kretanja, tipa, ne znam, ograničavanje kretanja između gradova, općina, županija i tako dalje. Evo vidimo i čak izlazak iz samog stana je tako u nekakvim noćnim satima, nego ograničavanje okupljanja. Prema tome, to jesu nepopularne mjere, to jesu krajnje mjere koje mi naravno ne želimo. Što se tiče cjepiva, vidimo da imamo sada negdje desetak zapravo pripravaka koji se nalaze u drugoj ili trećoj kliničkoj fazi ispitivanja, a to znači da se ispituju na više desetaka tisuća ispitanika. I vidimo da su to mahom uglavnom dobri pripravci. Imamo par nekakvih neželjenih slučajeva koji su opisani. To se prati ponekad i sa zabrinutošću. Ne želimo da se to događa. Željeli bi imati jedan potpuno siguran pripravak koji će vjerojatno negdje početkom iduće godine, koji će izaći na tržište početkom iduće godine, ali kad će doći kod nas i kad će se populacija pocijepiti do one mjere da bi se mogla obustaviti epidemija, to je upitno. Ja ne vjerujem da će to biti prije idućeg ljeta. Hvala vam, gospodine Trobonjača. Poštovani gledatelji, na Facebook stranici Otvorenog smo vam postavili pitanje. Nazire li se kraj pandemije? Ajde, čujmo nekoliko vaših komentara u završnici emisije. Lidija Novak, nadam se da će virus jednog dana jednostavno i neobjašnjivo nestati, kao što se i pojavio, i nadam se da će to biti što prije. Samo da zdravstveni sustav do tada izdrži. Sada je očito da smo u drugi val uletjeli nespremni i loše organizirani i zato ne postoji opravdanje. Odluke o lockdownu trebali bi donositi upućeni epidemiolozi selektivno i ovisno o broju zaraženih. Žarko Mula, teško išta prognozirati. Dr. Fauci je u Americi kao veliki stručnjak već nekoliko puta mijenjao mišljenje. Što možemo mi kao laici o tome išta prognozirati? Nadajmo se da će pronalaskom uspješnog cjepiva prestati ova naša mora i pandemija. Ivica Beškara, od prvog dana pojave virusa u Hrvatskoj išlo se krivim putem, uglavnom prisilom i prijetnjama umjesto zamolbom i edukacijom. Građani ove zemlje su razumni kao malo koji u svijetu i vrlo brzo ćemo se početi ponašati u skladu sa situacijom. Mi smo oni koji pobjeđuju, nikakvi političari i kvazi medicinski stručnjaci. Ante Grubišić, da, prošle godine u ovo vrijeme je sve počelo u Wuhanu i cijelo ovo vrijeme smo svjedoci kako se širi svijetom. Jučer smo gledali na televiziji da se Wuhan vratio normalan život. Mislim da se do ljeta vraćamo u normalu. Boris Otošek, oksfordsko cjepivo stiže za 60 dana i u veljači 2021. godine bliži se pobjeda nad COVID-om. Do Božića perite ruke i zube, stavite masku i budite doma na distanci. Previše ljudi umire u Hrvatskoj zbog neodgovornosti i nediscipline. Ekonomska šteta do veljače 2021. 50 milijardi kuna.
Suad Salkić, naš premijer je u lipnju već pobjedio i COVID-19 i na izborima. Sad mi se čini da će broj zaraženih naglo početi padati nakon američkih izbora. Šalu na stranu, nitko sa sigurnošću ne može prognozirati kraj, jer još niti nakon 8 mjeseci nismo naučili skoro ništa i tako ćemo se vrtiti u krug iz vala u val dok ne naučimo živjeti s COVID-om ili dok ne dođe učinkovito cjepivo za koje je potrebno minimalno 3 godine. Božena Plančić, nažalost, zahvaljujući teoretičarima zavjere, daleko smo od kraja pandemije. To je tako kad se izgubi vjera u struku zbog politikanata. Vladimir Krušić, kraj pandemije će biti kada se cijepi 70% stanovništa. Sam virus će ostati i dugo će se morati svake godine cijepiti, kao i za sezonsku gripu. Gospodine Capak, i posljednje pitanje za vas. Kolona sjećanja u Vukovaru, bližimo se s epidemiološkog stanovišta. Je li ta kolona opravdana ili ne? Kakva će biti preporuka? Izuzetno zahtjevni i logistički, i epidemiološki, i politički. Dakle, ovaj tjedan će biti prvi sastanak radne skupine koja će raditi na razradi epidemiološkog okvira. Postoje već neki prijedlozi, o tome ćemo komunicirati kad za to dođe vrijeme. I tu za večeras stajemo. Gospodo, hvala vam što ste bili gosti večerašnjeg Otvorenog. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Lijep pozdrav i laka vam noć.